Evo, u ime udruge Žmergo, izuzetno nam je drago i veliko nam je zadovoljstvo vidjeti ovu projektnu ideju koja je pobjedila na natječaju KIZ-a, da se realizirala, da je konačno u prostoru i da ju i građani grada Opatije i turisti i posjetitelji mogu konačno vidjeti kako je realizirana upravo onako kako je zamišljena i kako je osvojila zapravo glasove stručnog žirija. Čestitke još jednom našim mladim umjetnicama, našoj mladoj Opatijki, Lindi Štimac i njezinoj kolegici Hani Belobrg, i evo u ime Žmerga i grada Opatije koji je financirao i turističke zajednice grada Opatije, evo čestitke još jednom i želim ovoj izložbi veliki uspjeh i da ju čim više ljudi posjeti i posvjedoči kako mlade umjetnice promišljaju otpad i kako su mu dale nekakav kreativni novi život. I do kad će ova skulptura biti ovdje izložena? Izložba će biti otvorena cijelih mjesec dana, cijeli srpanj, ovdje u Amerikanskim vrtovima. Ulaz je potpuno besplatan, tako pozivamo svih da ju obiđu, da posjete, da se malo inspiriraju sa nekakvim novim idejama samog otpada. Projekt SOT, Sound of Trash, nastao je natječajem u KIZ-e u sklopu udruge Žmergo i financiran je sa strane grada Opatije. U suradnji sa kolegicom Lindom napravili smo instalacije koje su koncipirane na Zero Waste konceptu i sve instalacije su nastale od otpada. Otpad smo skupljale na različitim lokacijama, od različitih ljudi, neke nismo čak ni obrađivale kako bi ostavili tu nekakvu autentičnost samog tog materijala. Svaka kocka može biti samostalna i funkcionirati kao jedinstvena cijelina, čak može ići u nekakav dizajn, kao nekakav stol, kao nekakva stolica i cijela u stvari instalacija je zamišljena tako da se može promijeniti njezin cijeli izgled, kompozicija i u stvari pozivamo ljude da oni sami utječu na nju.